Uroška glazba je još od sredine 19. stoljeća bila značajni čimbenik glazbenog života Osijeka, posebice 1930. godina. O tome kao i u velikoj ulozi koju je grad na Dravi imao u razvoju tamburaške glazbe, svjedoče tamburaška glazbala zbirke glazbenih instrumenata Muzeja Slavonije. U njoj se ističu dvije vrijedne tambure iz tog zlatnog doba, bisernice i čelo, mala remek dijela svojih graditelja. Bisernica je atribuirana vojvođanskom majstoru Stevanu Belom, a tamburaško čelo potječe iz osječke radionice glazbala braće Josipa i Leopolda Rohrbachera. Zbog njihove velike muzejske i glazbene vrijednosti tijekom 2023. muzej ih je pripremio za koncertno izvođenje. U njihovom zvuku mogli su uživati posjetitelji kolaudacijskog koncerta na kojem su se našla djela Chopina, Sorkočevića, Baha, a koje su izveli Mario Zbiljski uz klavirsku pratnju Katarine Makević te tamburaški kvartet glazbene škole Franje Kuhača iz Osijeka.